Osim zbog krize vlade, Most ima još problema, aferu Grizli. Iz Mosta su objavili da su prekinuli suradnju s Grizli komunikacijama, tvrtkom koja je austrijskoj tvrtki koja posluje u Hrvatskoj nudila sastanke s članovima vlade. Među njima su i ministri Vlaho Orepić i Ante Šprlje. Most i Grizli u buduće neće skupa. Prekinuli smo u zajedničku suradnju zato što smo ocijenili da bi trenutno to više štetilo Mostu. Razlog ugovor Grizlija s austrijskom tvrtkom koji je procurio u javnost. Grizli Austrijancima nudi svoje PR usluge, među njima i sastanke s ministrima iz kvote Mosta, Vlahom Orepićem i Antom Šprljom. Nitko nas nije pitao za nekakve ugovore, da li nas može staviti, apsolutno ništa. Orepić pred kamere nije htio, sve je demantirao na društvenim mrežama. Dragi ljudi, vjerujem da jasno vidite tko iznosi istine, a tko laži. No ono što je bitno prepoznati i ne propustiti je aktualni trenutak u RH koji se može opisati riječima: sad ili nikad za demokratski iskorak RH. U Grizliju uvjeravaju, u ugovoru nema ništa sporno ni protuzakonito. 95% visoko pozicioniranih političara je bilo najmanje jednom, a većina njih mnogo više puta u kontaktu sa osobama s kojima su ih spojile PR agencije. No stručnjakinja za komunikacije kaže nam, tu je riječ o sukobu interesa. Oni temeljem svog ugovornog odnosa sa strankom mogu utjecati i na ono što će se desiti u smislu postupka sa njihovim komercijalnim klijentom. HDZ iz svega iščitava korupciju. Ovo možemo kazati da je školski primjer jednog koruptivnog odnosa. Odmah mu je uzvratila zastupnica Mosta. Nadam se da ćete adekvatno financijski biti nagrađeni za ovo što ste izgovorili. Drugi zastupnici Mosta od cijelog slučaja peru ruke. Sramotno je da neko potpisa ugovor i nudi nekakve usluge posredovanja sa stranim firmama, u ovom slučaju do naših ministara. Oporba ukazuje na tajming. Obavještajni klošari i politički klošari sad pokušavaju ispod žita napraviti nered i kaos da bi zaštitili Karamarka. Vrlo jednostavno. Ugovor je ukraden. Suvlasnik Grizlija je na Facebooku naveo da je u sve upleten Tomislav Karamarko. Od kad je Božo Petrov rekao i naznačio da neće podržati Karamarka, od tada traje pritisak na Grizli komunikacije. Ja vam sigurno upravo tako izgledam. Svaki dan naručujem negdje neke provale i doista ovo je smiješno, znate, da nije tragično, bilo bi jako smiješno. No u Mostu traže da se cijeli slučaj istraži.